Snažno olujno nevrijeme u Zagrebu nosilo je drveća, granje i krovove. Zvonkov automobil je uništen. Govori kako ovakvu oluju ne pamti. Vatrogasci od jutra saniraju štetu. Mirta promatra svoju zgradu koja je ostala bez krova. Zahvalna je što je njezina obitelj prošla bez ozljeda. Nevrijeme nas je iznenadilo, nije prvi put ovo ljeto, ali kratko je trajalo. Nismo imali baš puno vremena ni za pripremu, samo smo se zatvorili i nakon 20 minuta imali smo što vidjeti ispred zgrade. Navodno je krov ovoga otišao, tako da mi je zapravo još ne znamo točno kolika je šteta. U Zagrebu su zbog rušenja stabala poginula dva muškarca. Jaki vjetar i kiša odnijeli su živote i na istoku zemlje. U Slavoniji je poginula jedna osoba, a na intervenciji u Vukovarsko-srijemskoj županiji prirodnom smrću preminuo je vatrogasac. Ozlijeđeno je više od 100 osoba. Jučer od početka tog nevremena, ono što moram napomenuti je do sada sve linije svih hitnih službi su potpuno blokirane, zauzete telefonskim pozivima. Čuli su informacije oko 11.000 poziva, tako da je vrlo teško raditi trijažu. Imali smo jučer i nekakva spašavanja, direktna spašavanja ljudi na koje su pali dijelovi drveća. Oštećeno je više od 2000 objekata i veći broj automobila. Gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević najavio je odštetu. Rekao sam već da sam u komunikaciji sa vladom vezano za potencijalno proglašavanje ne elementarne nepogode nego prirodne katastrofe, koja bi omogućila onda i znatnija ipak sredstva kojima bi se građanima koji nemaju osiguranu imovinu pomoglo u naknadi štete, a rekao sam već isto tako jučer da će grad Zagreb iz gradskog proračuna izdvojiti znatna sredstva da pomogne građanima isto tako u odšteti. Prije mjesec dana predstavljen je sustav za rano upozoravanje i upravljanje krizama. Ideja je da se slanjem poruka na mobitele brzo obavijeste građani i civilna zaštita o opasnostima, kako bi se poduzele sve mjere s ciljem smanjenja žrtava i materijalne štete. To se jučer nije dogodilo, a ministar objašnjava da sustav još nije normiran. Mi nemamo još uvijek tu pravnu osnovu koja je bitna, jer nakon toga će biti vrlo jasno zapisano tko je, kada i na kojem području tražio da se upozori stanovništvo. U Vukovarsko-srijemskoj županiji na teren je izašla i vojska. Najavljena je pomoć države u saniranju štete, a sugovornici ističu da je pojava ovako ekstremnih oborina znak sve bržih i sve razornijih klimatskih promjena, što zahtjeva jačanje svih službi. Mirela Hamzić, Al Jazeera, Zagreb.